Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U Belišću bi do jeseni ove godine trebala započeti izgradnja još jedne stambene zgrade iz programa poticane stanogradnje. Završne pretpostavke za to stvorene su na jučerašnjoj sjednici Belišćanskog gradskog vijeća usvajanjem odluke o prijenosu prava vlasništva jedne od nekretnina u korist Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama radi izgradnje druge POS-ove zgrade u Belišću. To nas posebno raduje, a sve ostalo su jedne, rekao bih, uobičajene standardne točke dnevnog reda. Možda je ovo zaista i najinteresantniji dio današnje sjednice i raduje nas mogućnost evo i konačnog započinjanja procedure izgradnje i nove zgrade sa 24 nova stana na području grada Belišća. Osijek će ponovno postati svjetsko središte ekstremnog sporta. Sve je spremno za 25. izdanje Pannonian Challenge-a, koji će se od petka do nedjelje održati u skate parku na lijevoj obali Drave, gdje će nastupiti rekordan broj vozača u tri kategorije – BMX, skate i inline. Za razliku od prošle, ove godine bit će postavljena tribina za gledatelje, a koje očekuje i popratni zabavni sadržaj, kao što je izložba Samira Kurtagića i nastupi DJ-eva, koje će predvoditi svjetski poznata Insolate. Ulaz na sve događaje je besplatan. Ove godine imamo izuzetno snažan line-up BMX vozača, što znači da smo odlučili natjecanje u BMX-u odraditi u dva dana, dakle u petak polufinale, u subotu finale, preko 35 profi vozača iz cijeloga svijeta, dakle Chile, Brazil, Venezuela, ne znam, UK, Njemačka, tako da ono zaista vozači koji dolaze daju legitimitet Pannonianu kao jednom internacionalnom natjecanju. Osječka srednjika dobila je novo ruho, a Donji grad novo vježbalište. Gradski bazeni su spremni za još jednu kupališnu sezonu. Radilo se i na Streljani Pampas, kao i na brojnim drugim terenima i igralištima koja su svakodnevno na raspolaganju sportašima i rekreativcima. Jako smo ponosni što upravo grad Osijek, koji je grad sporta, se može pohvaliti da su još uvijek javna igrališta u gradu popunjena, što ne mogu svi gradovi reći, da se još uvijek na Srednjici čeka red za malo nogometna igrališta, za košarkaški teren, i to je nešto što nas jako, jako veseli. Rukometaši Osijeka u srijedu će odigrati prvu od dvije utakmice kvalifikacija za ostanak u paket 24 Premier ligi. Osječki rukometaši pokazali su da im je mjesto u društvu najboljih. No ipak će to sve morati potvrditi u dvije utakmice protiv ekipe Siska. Trebat će im i podrška publike u srijedu od 20 sati u dvorani Zrinjevac, a ulaz za sve gledatelje je slobodan. Uzvratni susret igra se u Sisku već za vikend, a u slučaju jedne pobjede obje ekipe gledat će se gol razlika. Sisak je jedna jako kvalitetna ekipa koja ima dobru rotaciju na vanjskim igračima, pogotovo ima nekoliko iskusnih igrača, recimo kao što su Špiler koji je igrao i Ligu prvaka i za slovensku reprezentaciju i za PPD Zagreb. Ima nekoliko mladih igrača koji su jako dobri, kvalitetan golman. Mi njih analiziramo i trudimo se pristupiti toj utakmici što bolje i da svi znamo točno šta sve trebamo raditi prije utakmice. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano. Poslije podne i navečer postoji mogućnost za prolaznu kišu ili lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni, navečer sjeverozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od 12 do 15, a najviša dnevno od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. I u četvrtak će biti djelomično sunčano, a uz povremeno više oblaka i dalje postoji mogućnost za lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura bit će od 10 do 13, a najviša dnevna između 23 i 26 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.